Pogled na pune terase kafića na kojima se ispijaju kave dao bi zaključiti da je travanj, a nije. I kraj godine bit će u proljetnom ruhu uz dosta sunca, južinu i visoke temperature. Prosinac će se tako pridružiti gotovo svim mjesecima u 2023. koji su bili topli od klimatološke normale. Što se tiče oproštaja od stare i ulaska u novu godinu, čini se da će nam na staru godinu i dalje vladati proljetni uvjeti. Biće djelomično sunčano, uz umjeren jugozapadni vjetar, temperature visoke, već od jutra u debelom plusu, a sredinom dana na Silvestrovo očekuje se, pa vjerojatno oko 15, možda i 16 stupnjeva, uz umjeren do jak jugozapadni vjetar. Novogodišnja noć također bi trebala biti suha, topla, blaga, za doček na otvorenome sve u redu, bez kišobrana, temperature zraka bit će u ponoć negdje oko 9 stupnjeva, a do novogodišnjeg jutra oko 6 u plus. Prvog dana nove godine nas očekuje kiša, a onda stiže južina uz novi rast temperature do plus 15. Na pravu zimu za sada možemo zaboraviti, pa tako i na snijeg. Kao i prethodnih zima, tako evo i ove zime do sada imamo izraziti manjak snijega, snježnih oborina. To je trend koji se sada već uočava zadnjih 10-15 godina i sve je izraženiji. To naravno nije baš ni dobro, pogotovo gledano u nekakvom poljoprivrednom, prirodnom smislu, snijeg ima svoju funkciju i zaštite tla i u određenim drugim nekim zalihama vode koje se skupljaju tijekom zimskih mjeseci, tako da izostanak snježnih oborina i nije baš najbolja stvar, ali eto, čini se da su trendovi do sada takvi i trenutno, ukoliko god perspektivu gledamo unaprijed, nema nekog snijega, konkretno za Slavoniju. To ne znači, dodaje Božarov, da snijega neće biti cijele zime, tako da se još uvijek možemo nadati zimskim radostima.